Dobar dan. Krš prekriva polovicu teritorija Hrvatske. U krškom se podzemlju kriju tisuće špilja i jama. Premda su sve zaštićene, veliki je problem otpad koji se u njih ilegalno baca. Kako bi se potaknulo rješavanje tog problema, inicijativa Čisto podzemlje nedavno je uspostavila suradnju s pučkom pravobraniteljicom te saborskim odborom za zaštitu okoliša i prirode. Do sada je u Hrvatskoj istraženo oko 10.000 špilja i jama, no njihov bi broj mogao biti 5 do 10 puta veći. Za usporedbu, u SAD-u ih je istraženo oko 17.000. Od 2015. u okviru informacijskog sustava zaštite prirode uspostavljen je katastar speleoloških objekata Hrvatske. To je temeljni dokument zaštite krškog podzemlja. Vodi ga Zavod za zaštitu okoliša i prirode Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja, a nadopunjuje se u suradnji sa speleološkim udrugama i ustanovama sa speleološkom djelatnošću. U katastru speleoloških objekata Hrvatske trenutačno se nalazi 4122 speleološka objekta u koje ubrajamo špilje, jame, ponore, jame sa špiljskim ulazom, špilje s jamskim ulazom, špiljske i jamske sustave, kompleksne speleološke objekte te kaverne. Još je 439 objekata na provjeri prije nego što postanu dio katastra. Prema zakonu o zaštiti prirode, speleološki objekti od posebnog su interesa za Republiku Hrvatsku, Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Kroz špilje i jame pitke vode se procjeđuju u dublje slojeve krša, a oni čine 2/3 naše vodoopskrbe. Znači 2/3 sve vode koju pijemo dolazi upravo iz tih krških podzemnih vodonosnika koji se pune kroz špilje i jame. Znači u Hrvatskoj je 40% svih endema su upravo podzemne životinje i kod nas je ta bioraznolikost podzemnih životinja bez premca u svijetu. Znači po tome smo stvarno specifični. I onda imate druge, možda manje poznate stvari, to je da su špilje jedan veliki rezervoar geobaštine, one su pune specifičnih geoloških podzemnih oblika koji su također nešto što je zakonom zaštićeno i što je vrijedno zaštite. Što se tiče podzemnih životinja, možda vrsta koja je najpopularnija, koja je, ajmo reći, ambasador zaštite krških, pogotovo vodenih staništa, je čovića ribica. Ona je endem Dinarida, dakle živi ne samo u Sloveniji u okolici Postojne, nego u čitavom dinarskom kršu. U Hrvatskoj su pronađene veće populacije, doslovno od Istre do Dubrovnika, tako da ona živi na više desetaka lokacija i u Hrvatskoj. Uz čoviću ribicu nešto po čemu smo stvarno specifični je špiljska hajdi, odnosno jedna bijela, mala mušica, nešto manja od vinske mušice, koja je pronađena u izuzetno izoliranom staništu u dubokim jamama Sjevernog Velebita. Ona je pronađena konkretno samo u Lukinoj jami na dubinama preko 800 metara dubine i to je jedina prava špiljska životinja u svijetu koja leti. Naša povijest speleološke djelatnosti među najdužima je u svijetu. Prva speleološka sekcija osnovana je još davne 1900. u Zadru, a 1950-ih počele su se osnivati i u planinarskim društvima. Jedna od najvećih koncentracija speleologa nalazi se u Zagrebu. Upravo je Zagrebački speleološki savez 2015. pokrenuo volontersku inicijativu Čisto podzemlje, koja se bori protiv ilegalnog bacanja otpada u krško podzemlje. Pa mi smo kroz aktivnosti projekta Čisto podzemlje do sada evidentirali 975 lokacija diljem Hrvatske koje su onečišćene. Do sada je oko 100-tinjak tih lokacija kroz godine sanirano, od toga većina kroz projekt Čisto podzemlje. Problem sa tim divljim deponijima u špiljama i jamama je u tome što se pitka voda, ukoliko je jama onečišćena, pitka voda se može procjeđivati upravo kroz te deponije do tih podzemnih spremnika i problem osnovni je onečišćenja tih strateški važnih zaliha pitke vode. Tako da ako recimo uzmete za primjer, na primjer područje oko grada Ogulina i poznati Đulin ponor, ono je jedno od teško onečišćenih špilja u Hrvatskoj, jedno od teže onečišćenih. Dapače, do nedavno je i čitava kanalizacija grada Ogulina išla izravno u to podzemlje, a istovremeno je upravo ogulinsko podzemlje izuzetno bogato podzemnom faunom koja je naravno ugrožena zbog toga. U podzemlju se može naći sitni i krupni komunalni otpad, onaj opasni poput medicinskog, čak minsko-eksplozivna sredstva, zatim otpad životinskog podrijetla i sl.
Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja izradilo je u sklopu informacijskog sustava gospodarenja otpadom aplikaciju Evidencija lokacija odbačenog otpada, ELOO. Dostupna je na mrežnoj poveznici. Putem te aplikacije građani mogu prijaviti otpad koji su vidjeli u nekom speleološkom objektu. Trenutačno su evidentirane 802 takve lokacije u podzemlju. Lokacije speleoloških objekata koji su onečišćeni otpadom mogu se prijaviti i na web obrascu inicijative Čisto podzemlje. U posljednje 3 godine velike komercijalne tvrtke daju donacije ovoj inicijativi koje ona koristi za financiranje vlastitog natječaja za donacije za sve speleološke udruge u Hrvatskoj. Tako da kroz taj model mi doniramo novce speleološkim udrugama od Istre do Dubrovnika za njihove projekte sanacija podzemlja. Kroz taj model smo do sada očistili 75 speleoloških objekata, iz njih smo izvukli oko 400 kubika otpada. To onečišćenje podzemlja nije nešto što je stvar povijesti, to se nažalost dešava i dan danas ljudi bacaju otpad u jame i uz te akcije čišćenja je vrlo važna edukacija i lokalnog stanovništva i generalno na nacionalnoj razini da se zaustavi ta praksa. Tako da naš osnovni cilj dugoročno, možda vrlo dugoročno na razini više desetljeća je sanirati podzemlje, ali primarno kratkoročno je zaustaviti novo onečišćenje. Problem onečišćenosti podzemlja ne postoji samo u Hrvatskoj, već je problem krških naseljenih područja po cijelom svijetu. Ipak ono što je specifično za nas, kaže Novak, jest dokumentiranje tog onečišćenja i organizirana aktivnost u njegovu uklanjanju, a sve je to rezultat duge i bogate speleološke tradicije. Prema zakonu o zaštiti prirode speleološkim objektima upravljaju javne ustanove za upravljanje zaštićenim područjima. Zato im komunalni redar izdaje rješenje da ga uklone. Protiv rješenja može se napisati i žalba mjerodavnom upravnom tijelu županije, a protiv rješenja komunalnog redara Grada Zagreba ministarstvu. Ako komunalni redar utvrdi da otpad nije uklonjen, jedinica lokalne samouprave, odnosno Grad Zagreb, dužan je osigurati njegovo uklanjanje predajom ovlaštenoj osobi na trošak izvršenika. Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Posljednje godini smo imali tu sreću da se Ured pučke pravobraniteljice obratio nama, jer su vidjeli neke naše objave po društvenim medijima i u medijima, tako da je nama suradnja s medijima izuzetno važna. Sa Uredom pučke pravobraniteljice surađujemo na način da oni su ti koji sa strane svojeg ureda stišću pod navodnicima razne jedinice lokalne samouprave, Hrvatske vode, javne ustanove, da ne ignoriraju ovaj problem, nego da se bave sanacijom pojedinačnih lokacija. Tako da Ured pučke pravobraniteljice otvara sve više pojedinačnih predmeta za konkretne lokacije u kojima oni traže od državnih institucija, konkretno od strane javnih ustanova, da se bave sanacijom. Saborski odbor za zaštitu okoliša je također prepoznao i dao jednoglasnu potporu našem projektu. Mi smo na sjednicama odbora predstavili o problematiku o kojoj pričam. Nadamo se da ćemo u ovoj godini i produbiti suradnju sa njima. Jer smeće koje se baca u špilja i jame ne nestaje, nego godinama truje naše izvore pitke vode i jedinstveni živi svijet koji se skriva pod našim nogama. Što god bacili u podzemlje, prije ili kasnije završit će u nekom vodocrpilištu, a onda u čaši vode na stolu. Ili će se rijekama isprati u naše Jadransko more.